smo neformalna inicijativa Bunike. Došli smo tu u Galup u Đakovu da sudjelujemo na festivalu, držimo radionicu svile i fleksibilnosti. Evo, mi smo ovdje udruga Reart iz Osijeka, došli smo na lijepi Galup festival, prekrasni ambijent Strossmayerovog parka. Doveli smo jednu zanimljivu izložbu projekta Startanje. Svi su se potrudili da nam vrijeme ovdje bude što ljepše. Uzbuđeni smo što imamo priliku svirati, domaćini su predivni. Vidimo se na pozornici.